Poštovani gledatelji televizije Jadran, dobar vam dan. Nalazimo se u Solinskom teatrinu, a vi gledate emisiju Kronika grada Solina. Solinski gradonačelnik Dalibor Ninčević održao je svečani prijem za mlade i uspješne solinske džudaše. Solinski gradonačelnik Dalibor Ninčević održao je svečani prijem u svojim prostorijama te zajedno s Darkom Bilandžićem, pročelnikom za javne djelatnosti grada Solina, dočekao delegaciju judo kluba Solin povodom njihovih izvrsnih rezultata u ovoj godini. Evo, mi kao grad nastojimo i nastojat ćemo i sljedeću godinu kroz proračun grada osigurati određeni broj sredstava preko sportske zajednice za funkcioniranje, znači, sportskih klubova kao i drugih udruga, bilo iz kulture, humanitarno-socijalnih udruga. Naravno da to nikad nije dovoljno za njihove potrebe, ali kao što sam rekao na prijemu, osim tih vrijednih rezultata, još više veseli činjenica da i taj judo klub okuplja oko 150 djece uz brojne naše druge udruge. Preko 1000 i nešto djece je uključeno kroz rad sportskih udruga i to je ono najveće bogatstvo. I zato nije teško uvijek i primiti, saslušati i pomoći sa pozicije grada rad, uspješan rad naših udruga, posebno evo sportskih. Direktor kluba Branko Crnov prezentirao je gradonačelniku uspješnu ovu godinu od nacionalnih titula i osvajanja druge hrvatske judo lige do zapaženih međunarodnih rezultata i uspjeha. Istaknuo je kako su prošli ukupno 54 natjecanja i 9 država u ovoj godini, a čekaju ih još 3 natjecanja. Možemo se pohvaliti da smo ove godine osvojili drugu hrvatsku judo ligu i prvaci smo Hrvatske uzrastu do 16 godina. Imamo tu još naravno pojedinačno dosta prvih mjesta, imamo dobrih rezultata i na europskim kupovima, ali evo, ja ne bi sada ulazio u detalje, već zaokružio bi to generalno da smo zadovoljni sa ostvarenim rezultatima i nadamo se u bliskoj budućnosti još boljim rezultatima. Posebno uspješni bili su u ovoj tekućoj godini Ana Viktorija Puljiz i Augustin Marković. Zato što sam i ove godine osvojila još jednom državno prvenstvo i do 16 godina bila sam prva na Europskom kupu u Mađarskoj i jako sam zadovoljna svojim zadnjim rezultatom, 3. mjesto na međunarodnom turniru u Rusiji. 2. mjesec sam bio na prvenstvu Hrvatske za kadete ovdje u Solinu, osvojio sam 3. mjesto i poslije toga sam imao europske kupove na kojima nisam ostvario neke zapažene rezultate, ali u 10. mjesec sam imao prvenstvo Hrvatske za mlađe kadete do 16 godina i tamo sam bio prvi. I tjedan poslije sam se borio u 2. seniorskoj ligi i tu sam bio dio pobjedničke ekipe. Na samom kraju ovog prijema gradonačelnik je uspješnim džudašima poklonio sliku s glavom salonitanke za uspomenu na ovaj prijem te simboličnu financijsku nagradu za postignute rezultate. U Solinu je na temu vrlo aktualnog problema u Republici Hrvatskoj održana zanimljiva tribina pod nazivom Aspekti pomoći žrtvama obiteljskog nasilja. Udruga Bijeli krug Hrvatske osnovana je u travnju 2011. u Splitu, a njezin osnovni cilj je promoviranje prava žrtava, aktivno sudjelovanje u postupku i pristup informacijama, te poticanje suradnje između državnih i nedržavnih organizacija kako bi se iskoristio postojeći kapacitet pružatelja pomoći žrtvama. Evo, današnje predavanje u Solinu je zapravo i povod današnjem susretu je obilježavanje Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad ženama. Dakle, 25. studenog je sutrašnji dan, je dan kojeg zapravo svi u svijetu obilježavamo kao jedan dan borbe protiv nasilja nad ženama i konkretno u obitelji. I ne samo to. Mislim da je ova današnja stvarnost i ova činjenica da je nasilje u našem užem, a i širem okruženju, evo, od početka godine u Republici Hrvatskoj bilježimo čak 16 ubojstava žena kao direktni rezultat nasilja u obitelji, je dovoljan zapravo razlog da se zamislimo svi skupa i ne samo oni koji se bave sa žrtvama, ne samo profesionalci koji kroz institucije, koji u sustavu rade i u svom profesionalnom radu se susreću sa žrtvama, nego i svi ljudi, svi građani, jer je to zaista jedan veliki društveni problem na koji ne smijemo zatvarati oči.
Okupljena je na početku tribine pozdravila Ines Grubišić, voditeljica Solinske ispostave Ureda državne uprave Županije Splitsko-dalmatinske, ujedno je koordinatorica za ravnopravnost spolova Županijske uprave. Uslijedila su izlaganja predsjednice udruge Bijeli krug Livije Plančić, predstavnice odjela za podršku žrtvama na Županijskom sudu u Splitu Tamare Čatlak-Cindro, te realitetne terapeutkinje Ljiljane Šupraha. Predsjednica udruge Bijeli krug otkrila je kome se javiti i obratiti za pomoć ili savjet u slučajevima obiteljskog nasilja. Ako je nasilje prisutno i da je policija prva institucija kojom se osoba treba prijaviti nasilje ili centru za socijalnu skrb, a ako je prisutna dvojba, ako je prisutna nedoumica, ako je osoba još uvijek u dilemi šta da radi i ne zna s čime će se suočiti, ako krene u taj postupak prijave nasilja i odluči se na jedan tako jedan važan korak, jer je i sami znate nasilje u obitelji jedan dugotrajan vremenski dug zapravo period života kad žena trpi i do te same odluke prijave prođe dugo, dugo godina, onda bi bilo vrlo, vrlo dobro da se prijavi i da zapravo dođe na razgovor jednoj neformalnoj atmosferi organizacijama koje pružaju pomoć i podršku. Tamara Čatlak-Cindro u svom se izlaganju osvrnula na pomoć i podršku osobama prilikom njihova dolaska na sud, a realitetna terapeutkinja Ljiljana Šupraha obradila je temu nasilje nad ženama i važnost uvjerenja. Osvrnula se na sve one ustaljene rečenice koje gotovo svakodnevno čujemo u našoj okolini i koje na neki način bez ikakvog uporišta opravdavaju nasilna ponašanja. 30-minutnom prezentacijom o razvoju same ustanove prikazanom u ispunjenom teatrinu i prigodnim rođendanskim partijem, Gradska knjižnica Solin proslavila je svoj jubilarni 20. rođendan. Na samom početku svečane rođendanske večeri obratila se svima prigodnim govorom ravnateljica Gradske knjižnice Solin Karmen Borković, bibliotekarka i profesorica filozofije i komparativne književnosti, koja je ujedno bila i prva zaposlenica knjižnice, a potom je održana polusatna prezentacija o razvoju ove solinske ustanove u kojem su prikazani svi bitni datumi u 20-godišnjoj povijesti solinske knjižnice. Gradska knjižnica Solin svoje prve prostorije imale u prizemlju doma Zvonimir, a započele sa radom 1996. godine sa samo 300 knjiga. Od 1998. počinje se širiti knjižnična mreža, a osim ravnateljice Borković, djelatnica sa najdužim stažom u ovoj ustanovi je Tereza Šuško, koja se prisjetila kako je sve to skupa izgledalo u prvim godinama postojanja knjižnice. U početcima sve je bilo vrlo entuzijastično i vrlo iz današnje perspektive ovako kao staromodno i starinsko, eli? Katalozi su bili ručni, sve je bilo više manje onako ručno. Danas je sve digitalizirano, puno je jednostavnije. Možda nekad bilo romantičnije, ali danas je sve to skupa nekako preglednije. Prezentacijski film, nekoliko riječi o njemu. Film je nastao kao retrospektiva našeg 20-godišnjeg djelovanja rada knjižnice. 2001. godine otvoren je ogranak Mravince kućine, a 2005. otvara se i treći ogranak u Svetom Kaju preko puta Vatrogasaca. Iste te godine Karmen Borković pokreće i nakladnički niz Biblioteka Salonitana, u kojem je dosad izdano 18 naslova. Mreža Gradske knjižnice Solin danas obuhvaća središnju knjižnicu, tri ogranka i teatrin i pokriva popriličan prostor, a cijeli je niz događanja koja se odvijaju tokom cijele godine kako u samoj knjižnici, tako i o teatrinu gdje se danas održavaju škole glume, pjevanja argentinskog tanga i mnogo drugih aktivnosti koje su još više oživjele teatrin. Gradsku knjižnicu Solin i teatrin danas pohode pisci, umjetnici, alpinisti, plesači, glumci, humoristi, satiričari i mnogi drugi, ali zajedničko im je svima to da se izvrsno osjećaju u prostorijama knjižnice i među zaposlenicima Gradske knjižnice Solin. Satiričar i pisac Ante Tešija redoviti je gost knjižnice, jedan je od onih koji donose humor u ovu ustanovu. Došao sam iz splitskog geta u Solin, mislio sam da se nikad neću naviknuti, a Solin sam toliko zavolio, jer ima toliko krasnih ljudi kao što je Marin Limić i ostalim. Tako da ovaj život u Solinu sa ovom knjižnicom meni su dali novi smisao života, otvorili su neke nove puteve za koje nisam ni znao da ja vrijedim.
a to je pisanje, a to je satira, to je humor i vjerujte mi, tako rado se odazovem svakom njihovom pozivu. Mladi, visoko obrazovani pijanist Marin Limić redovito nastupa u prostorima gradske knjižnice Solin, a bilo je tako i ovom prigodom na rođendanskom partiju nakon prezentacije. Pa volim ovu gradsku knjižnicu Solin zbog ljudi koji su u njoj. Prvenstveno moram pohvaliti našu direktoricu koja je na neki način autor ovoga projekta, Teatrina, koji je jedinstveno mjesto ne samo u Solinu, već ja mislim i da ni Split nema ovakvo mjesto, što zbog namjene koju ima za koncerte, za manje kazališne predstave, manji kafić i tako. A šta zbog značenja, jer Solinu je trebala jedna koncertna dvorana i mislim da je ovime i dobio to. Jedna od najzapaženijih aktivnosti koja se odvija u organizaciji Gradske knjižnice Solin je i natječaj za najbolju neobjavljenu pjesmu koji se već 6 godina odvija u organizaciji ove ustanove. Pa volim svaku knjižnicu, a knjižnicu Solin pogotovo, jer je centar kulturnih aktivnosti u Solinu i raspisuje natječaj za najbolju neobjavljenu pjesmu na kojem ja rado sudjelujem i 2 puta sam pobjedila. Nakon 30-minutne prezentacije koju je izvrsno vodio zaposlenik knjižnice Mladi Ivan Peroš, a koje je nazočio i saborski zastupnik Blaženko Boban, uslijedilo je rezanje torte kao na svakom pravom rođendanu te slavljenički parti, a u opuštenoj atmosferi uz glazbu, smijeh i dobro raspoloženje proslavljen je jubilarni 20. rođendan Gradske knjižnice Solin. Nasilje u mladenačkim vezama problem je sve prisutniji među mladima na području cijele Republike Hrvatske, a upravo na tu temu u Solinu je održana zanimljiva radionica u kojoj su aktivno sudjelovali mladi s područja grada Solina. U novouređenim prostorijama Centra za djecu, mlade i obitelj grada Solina u poslovno-prodajnom centru na prvom katu održana je radionica na temu nasilja u vezama. Organizator radionice bio je koordinacijski odbor grada Solina Prijatelja djece na čelu s koordinatoricom Radojkom Bučan. Koordinacijski odbor grada Solina evo i večeras je priredio još jednu temu susretu dana djeteta i dana mladih koja nas čeka idući tjedan. Tema se zove, kako ste i najavili, nasilje u mladenačkim vezama. Naime, svjedoci smo posljednjih dana upravo na predjelu naše zemlje. Dogodio se jedan tragičan slučaj, upravo nasilje u mladenačkoj vezi, veza koja je ljubavno završila tragično. I tim povodom bili smo i inspirirani da napravimo ovakvu jednu tematiku. Moderatorica na radionici u kojoj su aktivno sudjelovali svi zainteresirani mladi bila je Ines Sedlar, magistra pedagogije i magistra edukacije talijanskog jezika i književnosti, koja smatra da je ovo uistinu sve rašireniji problem u kojem se treba pričati i s kojim se mladi moraju upoznati. Ipak najvažnije je znati ga prepoznati. Riječ je o nasilju u mladenačkim vezama, znači to je tema o kojoj se u zadnje vrijeme malo više govori. Međutim, kada se priča o nasilju u partnerskim odnosima, više je zastupljeno nasilje u obitelji, odnosno nasilje nad ženama ili nasilje u braku. Zapravo, često se ne uzima u obzir da nasilje u braku ranije počinje, a to su u vezama. Želimo pripremiti mlade, upoznati ih i s tim oblicima. Veze, želimo ih naučiti što učiniti ukoliko primijete nasilje kod svojih prijatelja i prijateljica i kome se obratiti za pomoć. Moderatorica uputila mlade kome se mogu obratiti u slučaju nasilja u vezi. Pa na nivou Republike Hrvatske mogu se obratiti udruzi CESI, hrabom telefonu ili u slučaju fizičkog nasilja policiji ili hitnoj pomoći. U gradu Splitu mogu se obratiti Uredu pravobraniteljice za djecu ili školama, savjetovalištu i drugim službama koje su za to nadležne. Smatrate da je ovo jedan uistinu ozbiljan problem u Republici Hrvatskoj? Da, pogotovo s obzirom da istraživanje pokazuje da je 2/3 mladih doživjelo nekakav oblik nasilja, a njih poprilično velik broj još uvijek vjeruje u određene stereotipe i uvjerenja koji potiču nasilje u vezama. Razgovaralo se o tome kako izgleda dobra i sigurna veza, kako prepoznati različite oblike nasilja, kako prepoznati vlastita ponašanja koja ugrožavaju druge ili nas same i što učiniti ukoliko nam se netko povjeri da je u nasilnoj vezi. U školskoj sportskoj dvorani na Arapovcu pred oko 1000 djece i 5 proslavljenih hrvatskih olimpijaca održana je zanimljiva zabavno-sportska manifestacija namijenjena mladima s područja grada Solina.
U školskoj sportskoj dvorani na Arapovcu održana je nedavno zabavno sportska manifestacija namijenjena učenicima osnovnih škola pod nazivom Linoviše Bojac. Domaćin ovog školskog sportskog zbivanja bila je osnovna škola Kraljice Jelene koja slavi 10 godina postojanja na čelu s ravnateljicom Vesnom Ružić. Moram biti sretna i ponosna, moram pohvaliti sve svoje djelatnike, 1000 učenika, svi se nalazimo tu u našoj novoj sportskoj dvorani na Arapovcu i da kažem, evo, u petak smo proslavili 10 godina škole, a povodom sami toga ugostili smo i našeg Linoviše Bojca koji su sudjeluju naši svi učenici, neki u navijačkom duhu, a neki u natjecateljskom programu. Znači 24 učenika od 5. do 8. razreda, svaki razred ima svog predstavnika, natječe se u 4 discipline, a niži razredi od 1. do 4. također 24 natječu se u 4 igre, znači skakanje u vrećama, potezanje konopona gdje su oni najjači, najveseliji i treba ih bodriti. Sportski dan na Arapovcu uveličali su svojim prisustvom i petero hrvatskih olimpijaca. Izbornik hrvatske muške rukometne reprezentacije Željko Babić, sestre Ana i Lucija Zaninović, osvajačice olimpijskih, svjetskih i europskih odličja u taekwondou, te solinski olimpijci, jedrilječar Ivan Kljaković Gašpić u Solinu poznati kao Bambi i streljačica Marija Marović. Ovi projekti su za mene hvale vrijedni, samim time što evo treći put sudjelujem na Linoviše Bojcu. Svaki put se odazovem kad dobijem poziv, zato što je atmosfera odlična, toliko djeca na jednom mjestu, za mene je to nešto predivno. Djeca se natječu u različitim sportovima, malo im se pokazuje i educira ih u vezi ostalih sportova, tako da mislim da je to bitno za ovu djecu u ovim godinama, da ih se usmjeri, da im se kaže ponešto o sportu, koliko je sport dobar za život. Veličanstveno vidite ovoliko djece koji su tu zagriženi sportaši i siguran sam da će od njih velika većina koji sada sigurno treniraju jako puno sportova ostati u sportu i da će to sve skupa biti jedna zdrava generacija daleko od problema današnjice i da će imati jednu pravu mladež, istinsku, punu energije, zdravu, spremnu za radne pobjede kad malo odrastu. Pobjednici natjecanja bili su kod dječaka učenik 6. C razreda Filip Pavić, ujedno je član nogometnog kluba Solin, a kod djevojčica učenica 8. E razreda Antea Bučan. Najbolji literalni rad napisala je Ena Hrga, učenica 6. A razreda, a najbolji transparent napravili su učenici 4. A razreda. Protekli vikend nogometni klub Solin slavio na svom travnjaku pored Jadra protiv ekipe Sesveta rezultatom 3-2 i tom petom uzastopnom pobjedom stigao do diobe drugog mjesta u drugoj hrvatskoj nogometnoj ligi. Solinjani su se sa 4 uzastopne pobjede maksimalno približili vrhu druge hrvatske nogometne lige, samo 3 boda od lidera prvenstva Rudeša koji je također pao na Jadu. Na ovaj put u Solinu nije glavna vijest bio dolazak ekipe Sesvete i borba za sami vrh ljestvice, već tužna vijest koja se proširila sportskim Solinom i cijelom Dalmacijom. U petak ujutro zauvijek je otišao Petar Karlinić Klija. Solinjani su svom legendarnom igraču, kapetanu i treneru priredili komemoraciju u Domu kulture Zvonimiru u subotu ujutro, a i sam termin utakmice bio je pomaknut 30 minuta ranije u 13 sati da bi Solinjani mogli stići na posljednji ispraćaj svog Klije u 15 sati. No kao da je i nebo plakalo za Klijom, kiša nije prestajala padati cijelo jutro i donešena je odluka da će početak utakmice kasniti dok se jedan popravljen dio terena uz Jadu ne riješi viška vode. Voda je izgorena sa travnjaka, kiša je stala i mogli su ipak igrati. Prije samog početka, umjesto minute ponosne tišine na zahtjev obitelji pokojnog Petra, uslijedila je minuta sportskog oproštaja, posljednjega pljeska velikom igraču, treneru i čovjeku solinskih modri. Svi na tribinama priželjkivali su petu uzastopnu pobjedu momčadi Mirka Labrovića i pobjedu za Kliju. Na semaforu je pokazivao 0:2 za goste nakon prvih 45 minuta. Povukao je dobre poteze na poluvremenu trener domaćih Labrović, a Anđelo Svalina, koji zaslužuje pitati igrača utakmice, dokazuje svom treneru još jednom da mu mjesto ipak nije na klupi gdje se najčešće nalazi od kada je momčad sa Grgice Kovača preuzeo Labrović. Svalina je sa 2 asistencije bio detonator preokreta modri sa Jada, iako je veliki dio drukera Solina na poluvremenu otišao da oda posljednji pozdrav Kliji, oni koji su ostali vidjeli su čudesan preokret koji je zaključen pobjedničkim golom Kapetanovića. Otišao se napreda sa tih 0:2, no uslijedio je drugih 45 minuta pravi preokret zahvaljujući pogođenim izmjenama trenera Labrovića, a igrač detonator, kao što smo rekli, bio je Anđelo Svalina. Na 1:2 smanjio je glavom desni Branić Mrković nakon slobodnog udarca Svalina. 8 minuta kasnije ponovno Svalina asistira i ubacuje loptu u 16 metara gdje je najspretniji stoper Šarlija koji pogađa za 2-2.
Opet zgoditak obrambenog igrača. 3 boda Solinu donosi Kapetanović, golu je prethodila kombinacija Pavlinović-Farić, lijevi bočni Solina-Farić, ubacio je desno nogu u 16 metara gdje je glavu podmetnuo Kapetanović i lopta se otkotrljaje u mrežu uz drugu stativu za konačni 3:2. Nakon 17 kola vodeći Rudeš sa 30 bodova, 29 su skupili Gorica i Solin, Sesvete imaju 27, Dugopolje 25, u sredini su još Dinamo Zagreb 2, 23, Zagreb i Novigrad imaju po 22 boda. Na dnu su Šibenik sa 20, Dragojac je skupio 19, Lučko 16 je posljednji, Imotski sa 12 bodova. Nakon 9 odigranih kola u elitnom futsal društvu, malonogometaši Solina i dalje ne znaju za pobjedu te se nalaze, nažalost, na posljednjem mjestu ljestvice prve hrvatske malonogometne lige bez bodova. Protekli vikend Solin je poražen na gostovanju kod Alumnusa rezultatom 3:0. U sljedećem kolu Solinjani idu u gostaj Osijek Kelmeu, a u posljednjem kolu prvog dijela prvenstva na Bilankušu im stiže devetoplasirana momčad lige Uspinjača i prilika je to za prvu pobjedu. Poštovani gledatelji, bilo je to sve što smo vam pripremili za danas. Vidimo se ponovno za 7 dana u novoj emisiji Kronika grada Solina. Do tada, lijep pozdrav!